Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Dnevni divan i danas nas očekuju zanimljive teme i gosti. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili za danas. U tijeku je Salon fotografije Vinkovci, nacionalna natječajna izložba u organizaciji Fotokluba Vinkovci. Salon je pokrenut u Vinkovcima 2000. godine u svrhu promocije hrvatske fotografije, a nastavak je tradicije izlaganja koja traje od početka 1950. godina. Pravo sudjelovanja na ovogodišnjem salonu imali su svi autori, fotografi, profesionalci i amateri, pojedinci ili članovi udruga iz Republike Hrvatske s najmanje 4, a najviše 6 fotografija. Selekcija pristiglih fotografija salona pripala je Ivanu Posavcu koji je odabrao radove 9 autora. Njihove se kolekcije fotografija nalaze na izložbi tijekom listopada i studenog u galeriji fotografija Meraja u Vinkovcima. U tijeku je mjesec Hrvatske knjige 2020. nacionalna manifestacija posvećena prije svega knjizi, ali i knjižnicama, dakle čitanju, kulturnim programima svih vrsta koja se već 25 godina održava od 15. listopada do 15. studenog. Moto ovogodišnjeg mjeseca Hrvatske knjige je Razlistaj se, a svoje programe posvetili su planetu Zemlji povodom 50. obljetnice obilježavanja Dana planeta Zemlje. U vrijeme mnoštva epidemioloških mjera i ograničenja okupljanja veliki je izazov organizirati jednu takvu nacionalnu manifestaciju. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci također se prilagodila trenutnoj situaciji i pripremila zanimljiv sadržaj. Danas razgovaramo o fotografiji, točnije o vinkovačkoj fotografiji. Sa mnom u studiju je gospodin Dražen Bota, on je predsjednik Fotokluba Vinkovci. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Evo, jedan od povoda našeg razgovora je Salon vinkovačke fotografije. Možete li reći, to je u biti nacionalni salon, nacionalni natječaj. Možemo tako reći pod pokroviteljstvom. Salon fotografije je nacionalna natječajna izložba, odnosno sam salon je niz događanja kojem je središnji događaj nacionalna natječajna izložba iz koje evo, ove godine selektor izabrao radove 9 autora, odnosno 9 autorskih cjelina. Inače, običaj pripremiti veliku izložbu, kako to i doliči nacionalnoj priredbi, no međutim, ove godine zbog svih ovih okolnosti odlučujemo se za jedan drugi format. Znači, nakon provedenog natječaja i izbora selekcije radova, izabrali smo formu da će radovi primljeni na salon biti izloženi putem plakata. Znači, inače bi se tiskao jedan plakat salona i time se dala informacija ovoga kroz plakate publici o događaju. Ovaj put će biti plakati sami događaj. Znači, plakati polijepljeni po gradu, od svakog autora po izabrana fotografija, a isto tako će biti tim autorima poslani plakati da oni u svojim sredinama izlože ovoga, odnosno zalijepe plakate u izloge ili na stupove, tako da će salon biti vidljiv i u drugim gradovima. Izbornik ove godine je Ivan Posavčić. Možete li nešto reći o samom izborniku i na koji način, koje su sve teme bile, koliko je pristiglih radova? Selektor salona ima tu nezahvalnu funkciju da od pristiglih radova, a kako je u zadnje nekoliko salona, zadnja 4 salona se radi o autorskim cjelinama. Znači, malo smo kriterij oslobodili, a ujedno i postrožili. Znači, zahtjevnije je za autora da mora osmisliti cjelinu, a za one kojima je to rutina, je to sloboda. Selektor salona Ivan Posavec, znači, on je, a možemo tako biti slobodni reći da je neupitni autoritet u hrvatskoj fotografiji, to jest njegovi radovi još iz 80. godina, preko toga da je on prvi školovani magistar fotografije ovoga na ovim područjima i uživa jedan onako visoki renome u fotografskim krugovima. Što svojom skromnošću, što jednostavnim pristupom fotografiji. A tema, znači, natječaj nije bio određen temom, nego su autori nametnuli temu. A tema je neizbježna, znači svakodnevnica, fotografija je suvremeni medij, znači on bilo da na svoj neki arhaični način prikazuje svijet oko sebe, ona je uvijek aktualna. Tako da bez obzira vješt autor, bez obzira na temu, može svoje radove uspješno plasirati i prikazati
čak i kad je zadana tema. Duga je povijest salona vinkovačke fotografije. Krenuo je 2000. no to u principu sve vuče još korijene iz davnih 50. godina. Fotoklub, današnji fotoklub Vinkovci nastavlja tradiciju izlaganja fotografije koja seže, prva organizirana izložba fotografija koju mi često spominjamo je 1954. i to je prvo okupljanje amatera u fotoklub. Ono današnji fotoklub nastavlja tradiciju iz 80. godina. Znači, klub je osnovan 80. godine, ponovno osnovan u Vinkovcima fotoklub 80. godine i tad također započinje niz ovoga izložbi pod nazivom Salon fotografije Vinkovci koje prekida rat, da bi mi mlađa generacija nastavili ovoga sa takvom izložbom 2000. godine, tako da evo ova godina je 20. izdanje salona, 20. godina prilika za podvlačenje neke crte, 20. godina za odavanje priznanja svim onima koji su sudjelovali i radili na salonu, svim onima kojima su nam pomogli, sve s tu redom uvaženi hrvatski fotografi koji su bili u ulozi selektora. Od prvog selektora Vinkovčanina Tihomira Milovca, zatim slijede Damir Fabijanić, Jasenko Rasol, Mio Vesović, Ivan Posavec, znači je sada treći puta selektor. Kolbas prošle godine. Silvester Kolbas, Vinkovčanin također. Zatim još mi dva selektora nedostaju, ali se sad ovog trena ne mogu sjetiti. Brojna su to imena. Redom uvaženi autori uz koje se dalo dosta toga naučiti. I isto tako, koliko god su oni nama pridonijeli, mi smo također pomogli njima da ostvare uvid u stvaralaštvo, ono amaterski, ono nešto ozbiljnije, te sebe onako osvježe, jer svi su oni prošli te stadije. Tako da je to jedna uzajamna pomoć i nijedan selektor nije odbio suradnju i niti jedan selektor nije to napravio nevoljko, odnosno da je to odradio rutinski. Znači, to je nešto što je, bez obzira na stalež u struci, ipak godi, ipak je tu ukazano povjerenje i čast. A i ovogodišnji autori, među njima ima i nagrađivanih, a i dobit će nagrade. Da, znači, to je forma salona kad se ipak treba nešto istaknuti. Znači, mi idemo sve više prema tome do onog radikalnog reza kad će biti samo stvar prestiža sudjelovanje na našem salonu, što već je. Jer mnogi u svojim biografijama, bilo za neke druge izložbe, bilo za prijeme u neka udruženja, redovito ističu samo sudjelovanje na salonu. I tome mi težimo i uspjeli smo doći do toga, ali još ove godine eto dodjeljujemo prvu, drugu i treću nagradu. Događa se na ovakvim izložbama, možda su neki čuli da izložbe ovoga tipa dodijele u nizu 130 nagrada, što se pomisli ovako da svaki prijavljeni autor dobiva nagradu. Što ponegdje je, čak su to i svjetski poznate izložbe koje imaju takav stil ovoga vrednovanja radova. Mi smo se izabrali za ovaj. Svjesni toga da prihvaćamo rizik manjeg broja prijavljenih autora, ali tada dobivate na kvaliteti. Autori su iz cijele Hrvatske? Da, autori su iz udruga, odnosno fotoklubova Hrvatske, a isto tako i slobodni autori. Još ćemo držati, odnosno na ovim plakatima će biti istaknuto njihovo ime i naziv kolekcije i njihova izjava koja prati njihovu kolekciju, a isto tako i njihovo rangiranje prvo, drugo ili treće mjesto koje na ovom salonu, kažem, je zadnji puta da ćemo u tom obliku to raditi. Ono što je bitno kroz salon još, da u ovi 20 godina, a to i je bila početna misao i misija salona, da promovira fotografiju u Vinkovcima i vinkovačke autore u hrvatskoj fotografiji. Tako da se na ovaj salon veže i jedna prateća izložba
koja će biti u obliku tiskanog izdanja, odnosno jednog velikog kataloga, velikog i po formatu i po obliku i po opsegu, znači izabrane fotografije na salonima od 2000. do 2020. Zanimljivo je to da je u principu sama selekcija anonimna. Da, da bi... Znači, teško da selektori zbog svoje percepcije i posla kojim se bave prate fotografsku scenu, danas je nemoguće to pratiti jer to je nesagledivo. Trebao bi još jedan život ljudski da se može sve to sagledati. Tako da se uopće ne ozbiljan autor ne zamara time ovoga. Pred selektora dolaze fotografije bez ikakvih podataka o autoru, imenima fotografija, samo izjava koja prati fotografski rad, a tu ime autora je gotovo nebitno. Za selektora tu ime autora je nebitno. Bitan je konačan proizvod. Da li je to renomirani autor, da li je to autor koji prvi puta izlaže na nekoj izložbi, tim nam je draže da se dogodi to, da upravo selektor prepozna nekog mladog autora kojem će to biti postrek, dok za renomiranog autora to je samo jedna u nizu, mislim, svakako dragih stepenica, ali draže su ova nova otkrivanja, što se događalo i našim autorima. Znači, omogućilo se da sudjeluju na jednoj izložbi koja je dovoljno ozbiljna, koju uvijek prati katalog, koju uvijek prati ozbiljan postav, a i kojem je posljedica naša draga galerija fotografije Meraja. Pa, vinkovački fotografi su iznimno aktivni. Vinkovačka fotografija je, možemo reći, tako aktualna. Možemo li nabrojiti neke trenutno fotografe koje djeluju u fotoklubu ili možda izvan njega? To znači, mi možemo, mogu onda poimence nabrojati sve članove kluba. Bitno je da se autori, odnosno članovi kluba i njihovi prijatelji ovoga međusobno prepoznaju u smislu da se podržavaju. Da na godišnjim izložbama, naša izložba evo već u svom petom, šestom izdanju postaje, mnogi od Milja nazivaju kultnom izložbom, znači naša Budica, ovoga, ona jednostavno je rado očekivana od strane članova kluba, znači kao godišnja klubska smotra fotografije. Ovoga, a isto tako, pošto ona u podnaslovu ima da je to izložba prijatelja i članova fotokluba, svi naši prijatelji iz drugih klubova i prijatelji koji nisu u članovi kluba se uvijek onako potajno nadaju da će oni biti ti koji su ove godine pozvani da izlažu. Jer ona je posljedica toga da je salon otišao negdje visoko i traži nešto zahtjevniju formu, dok je Budica slobodna forma, jedan autor, jedna fotografija i ovoga, tako je prilika za trening, a i da se pokaže stanje stvari unutar kluba, odnosno unutar naše fotografske zajednice. Koliko će ove godine biti u Budici fotografa? Budica postaje sve manja i manja. Znači, Budica po svojoj formi ovoga je uzeta od toponima za kiosk, tako i postala mala za sve autore. Zbog toga ovaj recept jedan autor, jedna fotografija jako dobar i obično tu bude od 50 do 70 autora po izložbi. Dok u sklopu salona, kroz salon, što kroz natječaj, što kroz one koji su izlagali, što kroz Budicu, što kroz samostalne izložbe malog formata u apsidi, prođe i do 100 autora godišnje. Ne samo da su pobrojani, nego ljudi koji su se stvarno trudili da nešto naprave. Fotografija se izlaže najčešće u galeriji Meraja, koja je sve posjećenija, dakle, stalno nam nudi neke nove događaje. Nama je drago da smo uspjeli, a i to sad vidimo u svim natječajima ovima za evropske projekte, da je bitno suživot, da je bitna interakcija, da je bitno neformalne prostore privesti funkciji u svrhu nekakvih kulturnih događanja. Mi smo to sve radili prije toga i napravili. Na našu sreću i uz pomoć grada koji nam je prepoznao našu aktivnost i dozvolio nam
program korištenja tog prostora, tako da sada mi smo pioniri u tome i sve nam se češće javljaju druge udruge koje bi pokušale, znači, kroz to na krilima našim povezati svoje projekte. Evo, ovog vikenda je bila radionica suvremenog plesa, znači nešto sasvim drugo. Fotoklub surađuje s različitim udrugama, tako da je ovo posljedica. Znači, ovo je bila nesvakidašnja prilika za sudjelovati na jednoj radionici, razumjeti što je to suvremeni ples, skiniti sve tabue i strahove od plesa, a pogotovo suvremenoga, povezati to unutar prijateljskih medija, plesa, fotografije i videa. I sve to još provjeriti kroz jednu izvedbu gdje je ambijent Meraje bio savršena kulisa za jednu takvu priredbu. Sad kad smo vidjeli prvo i rezultati odjeke prve radionice, prve izvedbe, sigurno nećemo ostati na toj prvoj, nego ćemo moći reći da je prva, druga ili treća nam slijedi. Dakle, očekuje nas još niz zanimljivih događaja, no moramo spomenuti i nagrade Hrvatskog fotosaveza dodijeljene u lipnju. Da. Pa evo sad kad smo sve ovo nabrojali, logično je da jedna taka udruga koja radi i koja je članica Nacionalnog Hrvatskog fotosaveza kao nacionalne krovne udruge fotografskih stvaratelja, mi smo prepoznati kao vrijedna udruga, zavrijedili smo godišnju nagradu za izniman doprinos promociji i promociji fotografije i fotografskog stvaralaštva, tako da je to bio samo pitanje trenutka, odnosno ne više ni reda, nego možda smo i pustili neke preko reda da prije nas to dobiju, jer i prije nekoliko godina smo dobili jednu sličnu takvu nagradu, godišnju nagradu Hrvatskog fotosaveza i od grada godišnju nagradu i od županije godišnju nagradu, pa tako s vremena na vrijeme. Ovo je bila lijepa obljetnica, ovih 20 godina salona, 5 godina Budice, 10 godina galerije fotografije MRI-a. Jubilarne godine. Izniman, znači, to je nagrada za 2019. ovoga godina. Znači, to je bila iznimna godina s puno aktivnosti ovoga fotokluba. Za razliku od ovogodišnje, kad smo zbog ovih svih okolnosti te prema van vidljive aktivnosti nešto smanjene, ali eto, barem smo uspjeli jednu takvu briljantnu godinu, odnosno te jubileje se zatvoriti jednom takvom briljantnom godinom u kojoj su stvarno bile velike izložbe kojima smo pokazali potencijal i kreativnost članova, da jednostavno fotoklub se dosta u zadnje vrijeme baš upravo stvarajući te izložbe, kako bi rekao, isprofilirao u nekoga koji je u stanju postaviti izložbu kao cijelinu. Ne samo to izabrati fotografije i povješati na zid, nego da su sad to izložbe nadgradnje. Smislena. Primjećena je izložba Slavonskih hrastici Franje Kernera, koja svojim, znači, volumenom je predstavljala iskorak uopće u postavljanju fotografija unutar Hrvatskog fotosaveza, tako da je bilo to neupitno, da nas neko mora primijetiti. A ovo sada šta će biti nakon 20, 10 i 5 godina ovoga, to je sad samo, to je zakotrljano, to se ne može zaustaviti. Dovoljno je mladih članova, dovoljno je mladih ljudi koji su željni ovoga izričaja, dovoljno je, jer samim time što se čeka u redu za prvu samostalnu izložbu u Meraju, to je lijep znak. Znači, mi nemamo problema sa proljećem, znači da već znamo koje su sljedeći 5 izložbi u Apsidi, što slijedi ovoga, tako da to su slatke muke. To su slatke muke, a htjela sam pitati, recimo, spomenuli ste mlade autore, gdje se oni mogu javiti, mogu li se oni javiti? Najlakši kanal je naravno Facebook, putem Facebooka obratiti se na stranicu Fotokluba Vinkovci ili kažem, ove godine to bilo nešto malo usporenije i sporadično, utorkom u galeriji fotografije Meraja za vrijeme dežurstava kad izložbe traju. Ove godine, znači, izložba koja je obilježila, ajmo reći, ovu izlagačku sezonu i koja je uspjela biti postavljena izložba našeg Antuna Smajića, znači ovoga čovjeka koji je zadužio na ovu sredinu svojim djelovanjem u Vinkovačkom listu. A ovo mu je, eto, život je takav da je htio da mu je ovo bila prva samostalna izložba i njegov nekakav
revanš sam sebi da zaokruži nekakve životne cjeline. Njegova izložba, znači Vinkovci 1991. će njegov pregled ratnih fotografija Vinkovaca, koju smo nazvali u podnaslovu ovoga izložba fotografija, izložba vrlo bitnih fotografija hrabrih ljudi, odnosno tu sam parafrazirao Smajića, jer njemu je u pripremi izložbe, njemu je svaka fotografija koja je slijedna, kaže sad ćeš vidjeti jednu bitnu fotografiju, ovo je jako bitna fotografija, sad ćeš vidjeti jednog hrabrog čovjeka, sad ćeš vidjeti još jednog hrabrog čovjeka, a on tu u svojoj skromnosti ovoga, uklanjajući sebe, kao da on nije taj svjedok tog trenutka, kao da on ne dijeli tu hrabrost s tim hrabrim ljudima koji su istaknuti, izloženi i pobjede. Da je on bio. Drago mi je što smo priveli kraj naš razgovor upravo sa Antunom Smajićem, dobrim duhom vinkovačke fotografije, dok je takvih fotografa, vinkovačka fotografija će i dalje živjeti, naravno, fotokluba Vinkovci i Galerije Meraja. Hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost u Dnevnom. Hvala vama na prilici. Poštovani gledatelji, evo, čuli ste, bilo je to sve za danas o vinkovačkoj fotografiji, a mi nastavljamo sa Dnevnim divanom i slijedi prilog o tehničkoj izložbi povijesnog odjela Gradskog muzeja u Vinkovcima. 234 inventiranih predmeta je upravo i toliko razloga da posjetite izložbu tehničke zbirke povijesnog odjela Gradskog muzeja Vinkovci. Gramofoni, gramofonske ploče, šivači strojevi, radioprijemnici, glačela te zidni i džepni satovi samo su dio onoga što će privući zaljubljenika u starine. Ovo se izložba mogla zvati, s obzirom na raspon predmeta, mogla se zvati od glačala do parnog stroja, od glačala do radio prijenosa. Zbirka u formalnom smislu nije postojala prije početka 21. stoljeća, a prvi su predmeti zbirke u posjed Gradskog muzeja Vinkovci ušli preko Mate Medvedovića, osnivača Vinkovačkog gradskog muzeja. Iz njegove zbirke je izloženo mnogo predmeta, a jedan je i istaknut. Ono što je najznačajnije za Vinkovce, s obzirom da su mnoge generacije koje su pohađale tehničku školu i tako dalje, Vinkovci se susreli s tim predmetom, je ovaj model parnog stroja. Taj model parnog stroja prvotno je bio na čuvanju darovan prometnoj sekciji Vinkovačkog željezničkog kolodvora, a 2008. godine preuzeo ga je grad Vinkovci. U muzeju se ponose parnim strojem, kao i ostalim predmetima zbirke, te vjeruju i kako naši građani imaju prava mala bogatstva u svojim domovima. Ja bih iskoristio evo ovu priliku i ovu izložbu da i pozovem naše sugrađane da doniraju svoje tehničke predmete, jer radi se o tome da često će takve stvari završiti u smeću. Ljudi smatraju da su one beskorisne, da su pokidane, da su stari, da od njih nema koristi. No, zapravo se, pojašnjava Vulić, radi o predmetima koji mogu imati veliki značaj za Vinkovce. Kažem, upravo pokazuju to da su stanovnici Vinkovaca imali financijske mogućnosti si kupiti takve strojeve koji tada nisu bili baš previše jeftini i da su pratili tehnologiju i napredak. Muzeji su najbolje mjesta za takve predmete, a moguće je i da završe na izložbama poput ove. A možda vas dodatno i motivira i inspirira ova izložba koja bi trebala biti otvorena do sredine sljedeće godine. Do tada uživajte u zvukovima starih pisaćih mašina i otkucajima starih satova. U nastavku Dnevnog divana razgovaramo o mjesecu Hrvatske knjige 2020. godine. Sa mnom je gospođa Željka Đeke, ona voditeljica posudbenog odjela Gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala. Jesam ja dobro izgovorila za početak prezime? Jeste, jeste. Evo ovako, znači govorimo o mjesecu Hrvatske knjige 2020. godine, to je nacionalna manifestacija. Tako je, to je nacionalna manifestacija, kao što ste već rekli, već 25. put po redu se održava u cijeloj Hrvatskoj, znači od 15. listopada do 15. studenog sa svojim aktivnostima. Ovaj moto ove godine se je razlistaj se. Tako je, to je moto koji je posvećen obilježavanju 50. obljetnice Dana planeta Zemlje. I u skladu s njim također je i nacionalni kviz koji se tradicionalno obilježava svake godine, isto tako posvećen toj temi.
kao i sve ostalo u ovom mjesecu? Poanta je da je ove godine, svi smo upoznati kakva je situacija u vezi COVID-a, epidemiološka situacija, pa ste se i vi na to morali prilagoditi. Tako da je većina stvari online, kao i središnji program. Tako je. Središnji program je čitateljski maraton koji organizira Hrvatsko čitateljsko društvo. Znači, minuta za čitanje je 23. listopada. Kao što ste rekli, virtualno. Objavili smo video zapise, jednominutne video zapise naših suradnika, korisnika. Evo i ovim putem ih se zahvaljujemo. Zaista smo napravili jedan lijepi videoklip je bio 23. listopada koji se još uvijek može pogledati na YouTube kanalu Knjižnice. Dakle, to je u dvije cjeline. Mislim, dvije cjeline. Jedan dio je nacionalni, jedan dio odrađuje i sama gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci. Možete nam malo nešto reći više o tom nacionalnom dijelu, što je sve u tom dijelu bilo? Ono što nas sve veže, to je tema na koju se svi vežemo, kao što sam već rekla, nacionalni kviz koji je za cijelu Hrvatsku organiziran kao i svake godine isto na temu istraživači planeta Z, znači na temu planete Zemlje, ali i isto tako se odvijao virtualno gdje su se prikupljale informacije i slali su se informacije, znači virtualno, gdje i dodjeljivale su se izvrsne nagrade. Kviz je već završio, to moramo reći, ali evo, nadamo se da će iduće godine u narednim godinama imati svoj tradicionalni oblik. Svake godine se održava od 15. listopada do 15. studenog, dakle još uvijek traje. Još uvijek traje. A Vinkovačka gradska knjižnica je također priredila svoj dio. Započelo je, vi ste također napravili izložbu posvećenu planeti Zemlji. Kako je to izgledalo? Izložba još uvijek stoji, može se pogledati. Izložba je izvrsna, kao i svaka izložba, moram priznati, u knjižnici i pohvaliti kolegice koje su vrsne u postavljanju izložbi. Sam mjesec knjige započeo je već 15. znači jednim putopisnim predavanjem Ivana Bertoka, Đakovčanina. 10.000 milja Amerikom. On je održao promociju i putopisno predavanje. Evo jedan od načina da otputujemo, iako ne možemo. Žao nam je, trebao je imati svoje putopisno predavanje još u 3. mjesecu. I kako se to nije uspjelo ostvariti, evo ni sada, pa morali smo. Ipak nećemo odustati od ovakvih događaja. Što ste još pripremili, što još od događanja u knjižnici, ono što se do sada već održalo? Jako je važno spomenuti, održana je konferencija za medije gdje je predstavljen projekt Virtualna stvarnost u Bibliobusu 2. To je projekt koji je pokrenut već 2018. godine. Što bi to značilo? Virtualna stvarnost, dakle cijela Vukovarsko-srijemska županija sa novim tehnologijama bit će predstavljena učenicima, korisnicima, znači svima u Vukovarsko-srijemskoj županiji, posebno znači mjestima koje obilazi naš bibliobus, znači učenicima svih područnih škola. Na vrlo inovativan način mogu upoznati svoju županiju. Evo, moram reći kako će se scene naravno nadograđivati s vremenom. Tako ostvarujemo jako dobru suradnju sa školama, s vrtićima, sa svim ustanovama, dugoročnu i na jedan inovativan način djeca steču nova znanja. Nova znanja, ali i poticanje na čitanje, a potičete ih i sa akcijama koje je gradska knjižnica organizirala, dakle, a tiče se zakasnina, ali i besplatnih upisnina. Tako je, znači svakog petka u mjesecu knjige oslobađali smo naše korisnike sa zakasninama, evo to je jedna možda mala gesta, nekome možda puno znači. Posebno želim naglasiti, cijeli ovaj tjedan je akcija upisa po 30 kuna za sve članove. Dakle, napominjemo samo radno vrijeme, ne radimo između 1 i 2, kada je vrijeme dezinfekcije, dođite, upišite se. Znači, to se sve odvija povodom Dana Hrvatskih knjižnica, 11.11. No, zbog ovakve trenutne situacije, mi smo to protegnuli na cijeli tjedan da ne stvaramo gužvu. Koliko se knjižnica prilagodila ovoj cijeloj situaciji koronavirusa? Na koji način, pretpostavljam kao i svi drugi, često smo razgovarali o knjižnici, većinom su to online neka događanja. Pa evo, uspjela se održati sa određenim mjerama i s određenim brojem djece kreativna radionica Drvo znanja. To je održano.
A ovo drugo sve je virtualno i online. Mnoge smo promocije i susrete morali otkazati. Nisu svi htjeli pristati na ovakvu inačicu promocija. Neki jesu i ja im se zahvaljujem. No očekuju nas još neke promocije. Tako je. Protekla je promocija bila 5. Studenoga, znači kada smo predstavili knjigu Nova Vita Glagolitici. Znači profesorice doktorice znanosti Milice Lukić i naše sugrađanske doktorice znanosti Vere Blažević-Krezić. Znači, izniman značaj u doprinosu hrvatskog identiteta i glagoljaštva ima ova knjiga. A od iste autorice naše Vere Blažević-Krezić, 12. predstavljamo njezinu knjigu Književnim radnjama za crkvu i domovinu. U 18 sati, kako smo već rekli, evo, virtualno online, na Facebook stranici knjižnice i na YouTube kanalu knjižnice. Članovi se mogu doći upisati, biti će i nešto niža članarina ukoliko se ne... To je to, evo, o čemu upravo i razgovaramo ovaj cijeli tjedan, znači mogu doći. Inače je to bilo samo jedan dan. Ovo je sad godine, malo tako, ne znamo kako ćemo na godinu. Ma nadamo se normalnoj situaciji, ali evo, posjećeno je, ali smo rasterećeno je od gužve, od prevelikih susreta, tako da smo se prilagodili svakako situaciji. Ovaj tjedan završava mjesec knjige. Tako je, završava. Nećemo vam otkriti sve detalje. Dan nedjelja je za dan mjeseca knjige. A naravno, moram reći da je virtualno, da je online, ali je slatko iznenađenje. I evo, pratite nas, dođite, upišite se u knjižnicu. Evo, nudimo uvijek nove sadržaje koliko možemo, sad se prilagođavamo, ali nove naslove, nove knjige. Ono što smo pričali online, postoje neki programi koji idu cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme programi kroz cijeli mjesec knjige, to su ovi koje smo već spomenuli. Znači, Minuta za dobar san, Minuta za dobar Zavičaj u srcu. Tako je, rubrika koja ide petkom u knjižnici, izvrsna rubrika. Gdje se, znači, možete čuti nešto o Vinkovcima možda što niste čuli ili se podsjetiti. A Minute za dobar san, znači čitamo djeci priče gdje se slikovnice listaju, dakle oni mogu te slikovnice vidjeti. Znači dva puta tjedno, to već tako traje od 3. mjeseca i ove rubrike zadržavamo i ostaju dalje. Dakle, za sve generacije u principu, ima od najmlađih do najstarijih. Da. Što se tiče rubrike Zavičaj u srcu, možemo i pozvati naše gledatelje da se jave na vašu Facebook stranicu ukoliko imaju nekih materijala u vezi Vinkovaca i okolice da vam pošalju, onda vi to uvrstite u svoj program. Tako je, tako je. Uvijek su dobrodošli svi komentari, pitanja, sve. Evo, voditeljica ste posudbenog odjela, možete li nam malo ovako nešto reći, kako je trenutno stanje obzirom da je COVID, dolaze li ljudi posuđivati članovi knjige? Pa evo, moram priznat, u zadnjih ne znam koliko kako se ovaj broj oboljeli povećavao, malo se smanjilo. Iako su svi dosta čekali ovaj tjedan kad je upis po nižoj akcijskoj cijeni, što nam je jako drago, dolaze ljudi i dalje. Broj članova nije znatno promijenjen naspram prošle godine. Mislim da je brojka tu negdje, neću sada ništa govoriti da nešto ne kažem krivo, ali i dalje imamo jednaki dobar broj članova. Imate i novu, možemo tako reći, uslugu, dakle dostava, dolazite na prag. Tako, imamo čitatelja. Nekoliko novih tako usluga, donosimo knjige na prag. Mogu se korisnici javiti, znači, na Viber gradske knjižnice čitaonice Vinkovci, na Messengeru, u Facebooku, a moramo napomenuti, nova usluga je online upis. Tako je, imate i aplikaciju. Isto tako po 30 kuna ovaj tjedan. Aplikacija koju smo već dugo i stalno reklamiramo, aplikacija gradske knjižnice čitaonice Vinkovci, također i unutar te aplikacije objašnjen je način kako se online plaćuje. Da i na taj način malo rasteretimo ove fizičke kontakte, jer moramo. Moderniziramo se. Modernizirate, a i pozivamo naravno ljude da dođu u knjižnicu, građane Vinkovaca, okolice, svi koji gravitiraju Vinkovačkoj knjižnici, da se dođu upisati, da dođu kod vas, jer vi nudite brojne naslove, što vi naravno možete kao voditeljica odjela potvrditi, da imate veliki fond građe knjižnice. Je, zaista, knjige se kupuju iz raznih sredstava i raznih izvora. Sve knjige su posuđene, hitovi budu apsolutno svi posuđeni, rezervacije su stalne na hitove, tako da ne sumnjamo da će se prestati.
Evo, poštovani gledatelji, razgovarali smo o mjesecu Hrvatske knjige 2020. Još uvijek traje, dakle još uvijek možete saznati sve o tome i na stranicama Facebooka Gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci. Informirajte se, dođite u knjižnicu, pogledajte izložbu koja još uvijek traje. A vama, gospođo Žeke, hvala vam lijepa što ste bili moj današnji gost u Dnevnom divanu. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve o mjesecu Hrvatske knjige, a mi idemo dalje i sjedi nam prilog Sigurnim korakom. Evo, dobar dan svima prisutnima, dobrodošli na završnu konferenciju projekta Sigurnim korakom do vlastitog posla, koji je do svog završetka dokoračao nakon 30 mjeseci provedbe i brojnih realiziranih aktivnosti. Razvojna agencija je naravno provodila ovaj projekt kao nositelj zajedno s našim partnerima. To su naše tri lokalne razvojne agencije, Via Vura Vjeverica, dva područna ureda HZZ-a Vinkovci i Vukovar i naša gospodarska komora, županijska komora Vukovar. I u biti zajedničkim naporima smo uspjeli i pripremiti i provesti ovaj projekt i što je najvažnije realizirati sve rezultate kako smo i planirali. A umjesto planiranih 70, u projekt je kroz razne aktivnosti bilo uključeno 80 nezaposlenih osoba. Kroz projekt je izrađen i proveden program edukacija poduzetnik 21. stoljeća, zahvaljujući kojem su sudionici dobili priliku usvojiti nova znanja. Taj program edukacije je prošao 25 nezaposlenih osoba, zato smo izradili program dodjele potpore male vrijednosti, koji je na kraju i realiziran. I tu je od tih 25 korisnika, 10 korisnika je ostvarilo potporu svaki po 80.000 kuna, odnosno ukupno 800.000 kuna. Pa su uz edukacijsku i savjetodavnu sudionici dobili financijsku potporu Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije. Zahvaljujući tome, 10 nezaposlenih osoba s područja županije pokrenulo je vlastiti posao. Vrijedilo je riskirati, normalno da je vrijedilo, ipak samostalni rad je puno bolje nego raditi za drugoga, znači radiš samo za sebe, unapređuješ se i puno je bolje i lakše. To je jako dobar vjetar u leđa, što bi ja rekla, pomogne. Onaj ko zna iskoristiti, ja sam to dobro iskoristila i meni je jako pomoglo. Posao ide savršeno, isplatilo se definitivno riskirati. Poticaji su jako puno značili, uz normalno i moja sredstva. Drugi dio projekta Sigurnim korakom do vlastitog posla bio je usmjeren na jačanje lokalnog partnerstva za zapošljavanje Vukovarsko-srijemske županije. Isto tako proveli smo edukacije članova našeg lokalnog partnerstva za zapošljavanje, gdje je bilo predviđeno da će biti 40 osoba educirano, a na kraju ih je čak 75 prošlo različite edukacije. Ovaj projekt Sigurnim korakom do vlastitog posla jedan je u nizu projekata zapravo koje je lokalno partnerstvo za zapošljavanje Vukovarsko-srijemske županije kao partnerstvo svih dionika bitnih za razvoj tržišta rada provelo, vrlo bitan. Završna konferencija održana je online putem Zoom aplikacije zbog aktualne epidemiološke situacije, no i ovom prigodom uspješno su rezimirani i predstavljeni rezultati ovog hvalevrijednog projekta. Trud i rad svih nas uključenih, kako nas nositelja razvojne agencije, tako i naših partnera koji su i svih ostalih članova lokalnog partnerstva za zapošljavanje, koje i nakon završetka projekta nastavlja djelovati u istom smjeru. U cilju razvoja ljudskih potencijala, u cilju i pripreme i provedbe projekata vezano za ovu temu i naravno da ćemo nastaviti djelovati u ovom smjeru. Inače, cjelokupni projekt Sigurnim korakom do vlastitog posla vrijedan je gotovo 2 milijuna kuna, a u cijelosti je financiran sredstvima Europskog socijalnog fonda. Poštovani gledatelji, i ovim prilogom došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Preostaje nam još čuti hit dana. Danas je to Maki i obećani grad. Želim vam ugodan dan. Ostanite i dalje u Splavu Vinkovačku. Bježao sam svugdje često, na mjesta koja nisu nešto. Sanjao bi grad slobode, slapovi me tamo vode.
Išao sam u dubine, prolazio most sudbine, da bi znao samo jedno, šta ne valja, šta je vrijedno. Pijano sam učem, tiho ti na uho šapćem, ugledao sam grad slobode, okrenem se, samo odem i gledam. Pa imam san da gubim zraga, nek je svijet da vredna šetnja, da bi znao kako naći obećani gran. Sanjao sam tvoje tijelo, prsten, haljinu i bijelo, znao sam da nećeš dati svoje srce, sada pati lud. Pijano sam mučen, tiho ti na uho šapćem, ugledao sam grad slobode, okrenem se, samo odem. Gledam u obećani grad. Yeah.